Viracocha u Peru, Quetzalcoatl u Meksiku, Osiris u Egiptu. Svi su oni došli s mora, svom narodu su donijeli prosperitet i napredak i znanje i nestali su put mora. Tko su bili oni? Pogledajte u nastavku ove priče. Asirija, Babilon, Sumer, Egipat, sve su to drevne civilizacije koje su postojale i do 4, 5 pa do 6 tisuća godina prije Krista, ali kad kažemo da su postojale, onda mislimo na njihove monumente, mislimo na njihovu najvišu točku civilizacije i pritom se niti malo ne bi složio sa konvencionalnim znanstvenicima i povjesničarima koji tvrde da naša povijest počinje nekih 5 do 6 tisuća godina prije Krista. Smatram, a smatraju mnogi alternativni povjesničari koji se osvješćuju, koji traže dokaze, koji razmišljaju svojom glavom, da naša povijest počinje puno, puno prije. Duboko sam uvjeren da je ljudska civilizacija prošla kroz mnogobrojne procese uništavanja i rađanja ispočetka. Svi drevni mitovi i religijski tekstovi govore o kataklizmama, posebice o poplavama. Postoji čak 500 svjedočanstava u pismenom ili usmenom obliku koji govore o kataklizmi koja je bila u vidu poplave, velikih kiša i nestanka civilizacije. Po Inkama, Bog je stvorio ljude koji su ga razočarali i on ih je uništio velikim potopom. Isto se spominje i u knjizi Postanka Starog Zavjeta. Po mitologiji Inka, taj potop je preživilo samo dvoje ljudi. Povucimo paralelu između Adama i Eve na neki način. Iz rijetki sačuvanih astečkih zapisa, takozvanih kodeksa, saznaje se o poplavama koje su se dogodile za vrijeme prvog od pet ciklusa po njihovom vjerovanju, koji je trajao, taj prvi ciklus je trajao nekih 4000 i nešto sitno godina. Ali svakako što je zanimljivo, i Asteci spominju poplave. Sumerske glinene pločice nam također svjedoče o potopu i o priči o kralju Utnapištimu, koji je sagradio po naputku boga brod na koji je stavio sjeme svih živih bića i biljaka i tako preživio 6 dana Harmagedona, velike oluje koja je poplavila svijet. Da li je ova priča istinita ili samo mit, ja to ne znam, ali nemoguće je ne primijetiti sličnosti i povući paralelu između sumerskog kralja Utnapištima i biblijskog lika Noe, koji je također spasio ljude, životinje i biljne vrste sa svojom arkom na koju ih je poveo. Slične priče dolaze sa svih kontinenata, iz različitih vremena, iz različitih okolnosti, a sve one svjedoče o kataklizmama koje su se navodno dogodile, o velikim poplavama koje su uništile svijet. Preko 500 takvih svjedočanstava na ovaj ili onaj način postoji. Meni je lakše, kad bolje promislim, povjerovati da se nešto tako uistinu dogodilo, nego odmahnuti rukom i reći da je to sve samo puka mašta tih ljudi koji su živjeli prije nas. Kataklizme su se događale i događat će se, pitanje je samo koliko ih se dogodilo i koliko će ih se dogoditi. Mi o tome ne znamo puno, je li tijekom vremena priroda razgradi, sažvaće sve dokaze. Mi nekako jedva prikupljamo dokaze od zadnjih 10.000 godina, a što je bilo prije 10 milijuna godina, vjerojatno ništa, a i da je postojala neka ogromna civilizacija u to vrijeme, ne bi ostalo niti praha od nje. Prije 65 milijuna godina, na primjer, veliki asteroid pogodio je more u blizini Jukatana. Tada je izbrisano preko 95% živućih vrsta, da je postojao čovjek, nestao bi i on, skupa sa svojim zapisima, svojom ostavštinom, građevinama i tako. Zato danas u Meksiku možete vidjeti i one brojne cenote, one špilje podzemne, puno je tih dokaza, ali dokazi o ljudskom rodu mogu se pratiti tek prije nekih 10-15 tisuća godina. Prve ozbiljne dokaze imamo i iskopavamo sad u Turskoj, Gobekli Tepe, 10.000 godina prije Krista, ali sve je to jako malo i jako šturo
postavljaju se pitanje gdje je ta mitska Atlantida koja je spominjana, koja je neupitno postojala, pitanje je samo gdje ju je progutao plimni val, gdje se urušila, gdje je zatrpana, gdje je eruptirao vulkan pa je prekrio lavom. Otkriće se jednog dana, Atlantida sigurno nije mit. Ljudi danas na ovom planetu ima preko 7 milijardi, no nije uvijek bilo tako. Nije uvijek bilo puno ljudi. Prvu milijardu smo dostigli tek prije nekih 200 godina, krajem 19. stoljeća, početkom 20. stoljeća, nas nije bilo niti 2 milijarde, 3-4, mi smo planuli tek zadnjih 20-30 godina. Sad zamislimo situaciju prije par desetaka tisuća godina, nisu to bile velike skupine ljudi, nisu to bile ogromne civilizacije. Ja smatram da se zadnja kataklizma dogodila za vrijeme zadnjeg ledenog doba, prije nekih 10-12 tisuća godina, otopili su se ledenjaci, Došlo je do bujanja velikih voda, poplava, lančanih reakcija diljem planete i nestala je jedna civilizacija koja je bila puno naprednija nego što mi to mislimo. Postoje ostaci drevnih civilizacija koje se zaista datiraju u tih nekih 5-6 tisuća godina prije Krista. Bože dragi, pa većina egipatskih piramida je zaista datirana u to vrijeme i neupitno je iz tog vremena. No međutim, zasigurno postoje piramide. Ja sumnjam na velike piramide u Egiptu koje su možda i puno starije nego što su datirane. Također imamo situaciju i sa Gobekli Tepeom spomenutim i sa egipatskim Stonehengeom, Naptaplajom. Također se smatra da je čak možda i sama Sfinga starija od okolnih piramida jer se vidi erozija vode u njenom podnožju. Danas imamo službenu teoriju o lovcima sakupljačima koji su na takav način živjeli sve dok nekih 5-6 tisuća godina prije Krista, gdje su se odjednom pojavile civilizacije poput egipatske, poput srednjoameričke, gdje su kao iz čarobne kutije istrešene piramide, hramovi, astronomski observatoriji. Pogledajte, vratimo se ponovo na ovo što sam vam rekao. Od lovca sakupljača, puf, preko noći, ljudi grade piramide na način koji ne možemo ni mi danas sagraditi. Neki narodi su prošli velike cikluse od primitivnog do složenog i naprednog. Ispada da je egipatska civilizacija i srednjoamerička civilizacija, pri tom mislim posebice na civilizaciju Teotihuacan, da su preko noći dostigli kulturni i civilizacijski i tehnološki nivo na kojem su bili. Nemoguće. Osobno smatram da je zadnja kataklizma koja se dogodila prije nekih 10-15 tisuća godina totalno desetkovala čovječanstvo i ostale su nakon te kataklizme dvije skupine ljudi. Jedna skupina ljudi su bili ljudi koji su izgubili svo znanje i s vremenom se pretvorili u divljake i primitivne ljude. I jedna puno manja skupina ljudi koja je zadržala znanje, koja je to znanje održala i koja se trudila to znanje prenijeti ovoj prvoj skupini. Tu prvu skupinu ljudi bi ja nazvao prosvjetitelji ili bradati bogovi. Zašto bradati bogovi? Čućete u nastavku ove priče. Kod Inka je to bio Virakoča ili božanski stvaratelj svijeta. On je ljudima tog vremena u Južnoj Americi prenio znanje u proizvodnji hrane, pisma, jezika. Navodno imao je sposobnosti da hoda po vodi, da liječi ljude, neke paralele s Isusom. A ono što je najzanimljivije od svega, on je izgledao kao nekakav, ajmo reći, sjedi Evropljanin, starac, mudrac. Nije uopće bio tipičnog indijanskog izgleda, prenosio je znanje i živio je u gradu Tivanaku u Boliviji. Virakoča se misteriozno pojavio s mora, obrazovao ljude i misteriozno je nestao na moru prema zapadu. U kulturi Azteka i Maja imamo Kukuklana ili aztečkog Quetzalcoatla. To je jedan te isti lik, zovu ga pernati bog zmija. U osnovi on nije izgledao kao zmija, iako ga se tako simbolički predstavlja u hramovima. On je također izgledao kao prosjedi mudrac neindijanskoga izgleda. Pogađate, također je došao s mora, donio blagostanje, znanje, pismo, matematičke i astronomske vještine i samo je nestao na zapadu prema moru. Doduše, postoji još jedna zanimljivost u vezi Quetzalcoatla. On je otišao i rekao da će se vratiti po proračunima Azteka i Maja, a oni su vrhunski matematičari bili i paranoično su bilježili sve podatke, dane, godine, mjesece, dobro nisu i minute.
Oni su točno izračunali da će se on vratiti 1519. godine. 1519. godine je uistinu došao jedan prosjedni starac, ali ne sa blagoslovom i ne sa darovima s neba, nego s vojskom koja je u konačnici uništila tu kulturu. Bio je to Hernán Cortés, ali o toj priči nekom drugom zgodom. I sada vas ja pitam, da li je slučajno da svi ti indijanski narodi u svojim mitovima i zapisima spominju i opisuju jednog te istog čovjeka? Pitam vas, da li je također i moguće da se podudara i priča da su svi ti ljudi istog izgleda došli iz istog pravca, donijeli napredak svom narodu, i to jest narodu kojeg su posjetili, i povukli se i nestali ponovo na moru. Tko su bili ti ljudi, zašto su došli, zašto su izgledom odudarali od domaćih ljudi i u konačnici ostavimo prostora i za maštu, da li su ti prosjetitelji možda bili napredni ljudi s Atlantide ili s nekog drugog mjesta preživjeli ljudi koji su akumulirali svoje znanje i prenijeli ljudima diljem planete. No ni ovdje nije priči kraj. Osim Quetzalcoatla i Viracocha u srednjoj i južnoj Americi, u Egiptu je postojao bog Osiris. On je također došao s mora, napadnut je od urotnika, donio je svom narodu znanje, vještinu obrađivanja zemlje, gradnje kuća i nestao je na moru. U konačnici njegova priča je završila, o tome ćemo pričati nekom drugom zgodom, ispod zemlje. On je postao bog podzemlja, ali opet paralele koje se mogu povući sa prosvjetiteljima Viracochom i Quetzalcoatlom. U domovini Quetzalcoatla, Meksiku sam već bio, u domovini Viracocha, Boliviji i Peru sam također bio. Možda je domovina Osirisa, Egipat, upravo moj posvjesni razlog što ću uskoro posjetiti tu zemlju i što ću možda tamo sklopiti mozaike i zaključiti priču za kojom tragam. Pa idemo u Egipat!